Pozdravljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radija Marije, Bosne i Hercegovine. Sve vas srdačno pozdravljam iz našeg međugorskog studija. Pred nama je još jedna večer duhovne okrepe koju nam kroz duhovnu obnovu za mlade i večeras donosi fra Goran Azinović. Kao i prethodnih dana, osim na našim radio valovima, možete nas pratiti uživo i na našoj Facebook stranici, a po završetku i na YouTube kanalu. Stoga vas sve pozivam da ostanete u narednim minutama uz nas. A sada ćemo krenuti sa jednom snažnom molitvom, nakon čega će fra Goran započeti sa duhovnom obnovom, a večerašnja tema je Bog i mladi. Dei popoli, tu che conosci tutte le loro sofferenze e le loro speranze, tu che senti maternamente tutte le lotte tra il bene e il male, tra la luce e le tenebre che scuotono il mondo contemporaneo. Accogli il nostro grido che, mossi dallo Spirito Santo, rivolgiamo direttamente al tuo cuore. Abbraccia con amore di madre questo nostro mondo umano che ti affidiamo e consacriamo. Pieni di inquietudine per la sorte terrena ed eterna degli uomini e dei popoli. O cuore immacolato, dalla fame, dalla guerra, da un'autodistruzione incalcolabile, liberaci dai peccati contro la vita dell'uomo, sin dai suoi albori. Liberaci dall'odio, liberaci da ogni genere di ingiustizia nella vita sociale, nazionale e internazionale. Liberaci dalla facilità di calpestare i comandamenti di Dio. Liberaci dal tentativo di offuscare nei cuori umani la verità stessa di Dio. Liberaci dallo smarrimento delle coscienze del bene e del male. Liberaci dai peccati contro lo Spirito Santo. Liberaci, liberaci. O Madre di Cristo, si riveli l'infinita potenza salvifica della redenzione, che esso arresti il male nel tuo cuore immacolato, si sveli per tutti la luce della speranza. Amen.
Hvaljen Isus i Marija, dragi slušate i Radio Marije. Na blagdan blagovijesti 25. ožujka 1984. Papa Ivan Pavao II. Na današnji dan je u Rimu pred kipom Gospe Fatimske posvetio cijeli svijet bezgrešnom srcu Marijinu. Papa je to prethodno učinio 1982. u Fatimi, nakon što je saznao sadržaj treće tajne koju je Gospa Fatimska podijelila djeci Luciji, Jacinti i Franji. Kako bi cjelovitije odgovorio na Gospine zahtjeve, Papa je odlučio da posveta bude izvršena u godini otkupljenja, točno na današnji dan. Vjetar je puhao, a Papa je klečao pred Gospom koja je bila okružena cvijećem. I sad ćemo ovu molitvu izmoliti i na našem hrvatskom jeziku. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. O Majko pojedinaca i naroda, ti koja poznaješ sve patnje i nade, ti koja imaš majčinsku svijest o svim borbama između dobra i zla, svjetla i tame, koji pogađaju suvremeni svijet, prihvati vapaj koji mi, potaknuti Duhom Svetim, izravno upućujemo tvojemu srcu. Prigrli s ljubavlju majke i službenice Gospodnje ovaj naš ljudski svijet, koji povjeravamo i posvećujemo tebi, jer smo puni brige za zemaljsku i vječnu sudbinu pojedinaca i naroda. Na poseban način ti povjeravamo i posvećujemo sve one pojedince i narode koje posebno treba povjeriti i posvetiti. Pribjegavamo tvojoj zaštiti, sveta Majko Božja, nemoj prezreti naše molbe u času potrebe. O bezgrešno srce, pomozi nam da pobjedimo prijetnju zla koja se tako lako ukorijeni u srca današnjih ljudi, čiji nemjerljivi učinci već sada opterećuju suvremeni svijet i čini se da nam zaprečuju putove prema budućnosti. Od gladi i rata izbavi nas, Mario. Od nuklearnog rata, od nesagledivog samouništenja, od svake vrste rata izbavi nas, Mario. Od grijeha protiv ljudskoga života, od samoga začetka izbavi nas, o Mario. Od mržnje i ponižavanja dostojanstva djece Božje izbavi nas. Od svake vrste nepravde u društvu, kako nacionalnog, tako međunarodnog, izbavi nas, Mario. Od spremnosti za kršenje Božjih zapovjedi izbavi nas. Od pokušaja da u srcima ljudi ugušimo samu Božju istinu izbavi nas, Mario. Od gubitka svijesti o dobru i zlu izbavi nas. Od grijeha protiv Duha Svetoga izbavi nas, Mario. Izbavi nas. Prihvati, o Majko Kristova, ovaj vapaj opterećen svim patnjama pojedinaca, opterećen svim patnjama naroda. Pomozi nam da snagom Duha Svetoga pobjedimo sav grijeh, pojedinačni grijeh i grijeh cijeloga svijeta u svim svojim oblicima. Neka se još jednom u povijesti svijeta otkrije beskrajna spasiteljska snaga otkupljenja, snaga milosrdne ljubavi. Neka to zaustavi zlo, neka preobrazi savjest. Dođi, Duše Sveti, neka tvoja bezgrešna ljubav, Majko, i srce svima okrije svjetlost nade. Amen.
Kada Ivan Pavao II postao papa, a večeras ćemo ovu emisiju, jer je on ljubio mlade, njemu posvetiti, pitali su ga što prvo želiš, gdje želiš pohode. Onda je rekao: Poljska, želim ući u svoju zemlju, želim dati nadu svome narodu. Ja sam Poljak i želim probuditi svoje Poljake. Dao je zahtjev da što brže dođe u Poljsku, ali komunisti su ustali i rekli: nema šanse. Rusi su spriječili dolazak, jer znali su ako papa uđe u Poljsku da će komunizam biti poljuljan. Trebao je doći i biti 3 dana, ali su mu rekli tek za nekoliko mjeseci, dok se oni dobro pripreme. I papa je pitao: koliko mi dajete vremena? I gle greške komunizma. Rekli su: 1 dana. Dovoljno da papa hodočasti svojom zemljom. Kad je došao na glavni trg Poljske, bilo je mnoštvo ljudi, a on je počeo moliti i tada su počeli pucati konopci komunizma u Poljskoj. Dođi duše sveti, dođi duše sveti i obnovi lice zemlje, ove zemlje. Ništa se na trgu nije čulo, a on je opet zagrmio: odođi duše sveti, silom i snagom preobrazi moju zemlju. Komunizam je potpuno počeo gubiti. Nikad on nije dobio Nobelovu nagradu za mir, Ivan Pavao II. Ali to je čovjek koji je srušio komunizam. Istočni blok. I to u vremenu kad je bilo nemjerljivo da to itko učini. Dragi mladi, volio bi kad bi ovoga sveca uzeli za uzora. To je moj svetac, Karol Vojtila, Ivan Pavao II. I kako bi bilo lijepo da on postane i vaš svetac. Rodio se u siromašnoj obitelji, svim obiteljima možda jednakim ovdje kod nas u Hercegovini. Obična, prosječna obitelj. Otac njegov i majka dali su mu puno ljubavi. Majka Emilija, kad ga je rodila u Vadovicama u blizu jedne crkvice, rekla je da se otvori prozor, i kad se prozor otvorio i kad se on rodio, upravo u tome času bila je misa u crkvi koja se nalazila do kuće. I tada bile su upravo riječi svete mise. To su prve riječi koje to dijete, to malo čedo čulo. Riječi svete mise. Odrasta, ali mama mu u oči svete pričesti umire.
Kad dođete u njegovu kuću Vadovice i kad vidite tu sliku, vidjet ćete da je tuža na toj fotografiji gdje drži svijeću i uspomenu od prve pričesti. I točno se vidi kako je tužan. I onda Vodić kaže, ta je slika napravljena nakon što mu je mama umrla, a on se doskora pričestio. Sva tuga je bila u njegovim očima, jer ostao je siroče. A jako je volio svoju majku. Ona ga je učila molitvama. U kući ostaje otac, brat Edmund i Karol. Raste, ali ubrzo dolazi još jedna strašnija vijest. Umire mu brat Edmund, koji u to vrijeme bio doktor. Tada je harala poljskom gripa, nešto danas kao korona. Njegov brat izložio liječenju bolesnika i zarazio se i umro. I kaže Karol Vojtila, teški dani za našu obitelj. Nema majke i nema brata. Ja i otac. Sami u kući gledamo se, a tik do naše kreveta bilo je raspelo i moj bi otac svaku večer u šutnji otišao kleknuo i molio. Ja sam sve to upijao. I kasnije kad ću postati papa, nije bilo jutra da nisam započeo s kapelicom. Moj dan je počinjao u 5 sati ujutro u kapelici. Jesam od čače vidio što je činio. Nije se žalio na život i nije prozivao Boga što nema njegove supruge i moje majke i što nemamo brata. I ranije smo izgubili Seku, koja je umrla u majčinoj utrobi. Samo mi je govorio, Karole, bez križa nećeš uspjeti. Selimo se u obližnje mjesto i postali smo postanari. Ja odlazim raditi u tvornicu kemikalija. I jednoj večeri kad sam se vratio kući, našao sam tatu kako nije pojeo večeru jer je umro. Na podu je bio, digao sam ga i vratio na krevet. Sam. Da. To mogu kazati. Tu večer ostao sam sam. Ja, Karol Vojtila. Nisam zvao ni policiju, ni medicinsko osoblje. Želio sam svu tu noć provesti uz oca. Molio sam i bio zahvalan za sve što me je učinio i učio u životu. Sati su sporo prolazili i boljao sam se ljutra i svanuća. Sad će i drugi vidjeti da sam sam. Kad je svanulo, mrtvozornik je došao i odnijeli su tijelo moga tate. Dvadeset jedna godina i ostao sam siroče. Sam, daleko je rodbina i doslovce nikoga nema.
Zato svim mladima mogu kazati iz vlastite kože, znam što znači biti siroče. Ali opet kažem, nitko nije siroče. Sutradan pronašao sam odgovor za svoj život. Majka Emilija mi je uvijek pričala o jednoj neobičnoj ženi koja je uvijek imala prostora u našoj kući, kojoj smo se molili i čiju smo sliku ljubili prije spavanja. To je bila Gospa. Naša Gospa s Jasne Gore, Čestahovija. Odlučio sam njoj posvetiti svoj život. Uzeo sam škapular, stavio ga preko vrata i izmolio posvetnu molitvu. O Mario, ja Karol Vojtila, ništa više nemam, ali ovo što imam, predajem tebi. Posvećujem ti, predajem ti čitavo svoje tijelo, sve svoje biće i um i srce i dušu. Tebi to dajem i ti s tim raspolaži. Predajem ti sva svoja dobra, sve svoje zasluge, sve što sam učinio, od sad je tvoje. Vodi me, čuvaj me, jer ja sam tvoja svoljina. Totus tus, sav tvoj Mario, samo tebi pripada. Gdje me god budeš vodila, znaću da me držiš za ruku, i gdje god budem došao, znaću da ti to želiš za moj život. I od tada je neizbrisivo to slovo M iz njegovog života, M Marija, i geslo koje je uzeo od svetoga Judevita, Totus Tus. I gle što Marija čini od njegovog života. Anonimac, siroče, koji nema nikoga, Gospa u sebi, kao da je rekla, dijete, bit ćeš ono što ja želim. I gledajte šta Gospa čini u njegovu životu. Premda je bio zaljubljen, dobije u srcu poziv za svećenik. U podrumu studira bogosloviju, bavi se glumom, voli mlade, bavio se sportom, 43 broj tena je nosio, nosio je starke. Kad dođete u njegovu kuću, vidite njegove plave starke. Iskijao je. Pokrenuo je mlade u Poljskoj. I kao mladi svećenik odlazi moliti kod Padre Pija. U mnoštvu redova on čeka. I kad je došao na red, želio je upoznati tog sveca. Padre Pio se saginje i ljubi mu ruku. Karol ga diže sa zemlje i kaže mu, zašto to činite? A Pio je već tada nagovijestio i u sebi osjetio
da će Karol postati papa Ivan Pavao II. Višinski, koji je bio biskup, nadbiskup poljskoj primas, koji je bio tako zatvaran i udaran od komunizma, prepoznao je ovome mladom svećeniku veliku snagu. Kad su iz Vatikana pitali koga želite za biskupa, koga imate, Višinski je rekao: Vojtilu, dajte mi toga čovjeka. Premlad je skoro bio zaređen za biskupa. Umire u Vatikanu Pavao VI. Dolazi Albino Luciani, venecijanski biskup. Lijep papa, zovu ga papa osmijeha. I to su prve konklave na koje dolazi Ivan Pavao II., odnosno Karol Vojtila. Ljubi ruku izabranom papi Ivanu Pavlu I. I vraća se u svoju Poljsku sretan, jer je bio na prvim konklavama i jer je upoznao papu koji će sad voditi crkvu. Ali samo nakon 33 dana iznenada u Vatikanu umire i Ivan Pavao I. Zato je ta godina nazvana godina trojice papa. Pavla VI., Ivana Pavla I., Ivana Pavla II. Kardinali su se sastali, molili za snagu Duha Svetoga, a kažu priče, kad su došli u blagovolnicu i rekli Karolu Vojtili da je umro Ivan Pavao I., on je samo šutio. A njegov osobni tajnik kaže da je već imao spremljene stvari za put. Znao je, osjetio je. Ide ponovo u Vatikan, a biskupi Njemačke zalažu se i za sve što su učinili nažao u ratu Poljskoj, sad im žele uzvratiti i kažu Poljacima potiho u dogovoru, kažu primasu Višinskom: da li ti želiš da te predložimo? A Višinski kao mudar kaže: moje vrijeme prošlo, ja sam već starac. Ne želim da opet za 30 dana dolazite u Vatikan birati novog papu. Hvala vam što mi želite učiniti takvu naklonost da me predložite među kardinalima, ali imam nekoga ko bi vam mogao pomoći. Zato umjesto sebe predlažem Karola Vojtilu. Ako želite i ako to Duh Sveti želi, njega izaberite. I kad su došli na glasovanje, Poljak nakon stoljeća i stoljeća izlazi na balkon. Papa koji nije Talijan, papa Slaven, uzima ime Ivan Pavao II., a na grb stavlja križ, stavlja slovo M i svoje geslo Totus Tuus, sav tvoj Mario. To je nemoguće da jedno siroče
kad se sjetimo, kad imao 21 godinu, sada dolazi na čelo crkve. To ne može biti ljudski projekt. Može u političkom smislu što rade danas državnici, oni vladaju i onda odgajaju nasljednika. Od malena oni upisuju za nasljednika dobre škole, dobar odgoj i tako nasljeđuju oca. Tako rade ne samo diktature, nego i mnoge države u svijetu. Nasljedstvo od Jordana, od Engleske i tako dalje. A ovdje nije bilo nikakvog nasljedstva. Ovdje je bila samo posveta Gospi i Gospino vodstvo. Zato, dragi mladi, ne možete kazati da ste siroče. Da, možete ako nemate Mariju za majku. Tko nema Mariju za majku, on je zbilja siroče. A tko ima Mariju za majku, on će pobijediti. Kako je lijepo i čudesno Mariji se prepustiti. Ništa ti neće nauditi ovome svijetu, ako si njezin. On je čak molio: o Marijo, nemoj da ništa uđe u moje srce što nije od tebe, što nisi ti, što nije od Isusa. Ali Jakča, kad je pucao na njega, onaj profesionalac, s 3 metra opalio je više metaka. Nije ga pogodio u srce. Pitali su ga: ali Jakča, gdje si gađao? On je rekao: točno u srce. I to na dan Gospe Fatimske. Ne može to biti slučajno. Papa će biti pogođen. Davno su to znala djeca iz Fatime. Znala su to djeca. I papa odlazi u bolnicu. Svijet bi bio drugačiji da je on umro. Ali on kaže: majka me je spasila, Isus me je spasio. Jedna je ruka pucala, a druga je ruka me spasila. Kad je bila operacija koja je trajala 6-7 sati, rekao je prije nego što je pao u nesvjesno stanje da mu ne skidaju škapular. Ona isti koji je stavio kad imao 21 godinu. Nedavno sam čitao knjigu od engleskog biologa Richarda Dawkinsa i on se na tom slučaju smijava. On kaže: možeš ti svakome nešto prepisati, baš kao što je vam Pavao II. Prepisao Gospe da ga je spasila. To je nemoguće. Vrlo jednostavno, ali Jakča je promašio. Nitko ga tu nije spasio. Samo je on promašio. No nije to tako u životu. Trebaš imati duhovne oči.
trebaš znati da te Gospa vodi. Zato smo mi narod blagoslovljen, kao i poljski narod, jer smo Marijin narod. Hrvatsku, Hrvate uvijek vezuju uz blaženu Djevicu Mariju. To je marijanski narod. Mi mislimo da nas vežu uz more ili ljepotu Hrvatske ili ne, nego uz Gospu. To svi znaju da smo mi marijanski narod. Nije uzalud Gospa nas izabrala. Gospa i kaže u svojim porukama: došla sam ovdje jer ovaj narod ima vjere. Normalno da je Gospa se ukazala tamo gdje nema vjere, ne bi se ni njezina poruka mogla širiti. Tko bi Gospu čuo u sred New Yorka ili Chicaga ili veliki metropola? Ona dolazi u tišinu ovoga mjesta. Sva su ta mjesta slična. Lourdes, Fatima, Međugorje, sve to periferija. Tko je mogao zamisliti u bivšoj Jugoslaviji da će Međugorje tako biti upisano u karti svijeta? Tko bi to mogao režirati? Kako ljudi ne mogu shvatiti da bi bio veliki luđak, to možeš i zamisliti kao režiju nečiju. Hajde da smo to izmislili, ali ko će natjerati onoga Filipinca da dođe u Međugorje? Tko će natjerati čovjeka iz Amerike koji zadnji novčić dalje za putovanje u Međugorje? Ko će natjerati tisuće zvanja koji su se rodili u Međugorju da pođu u svećenike? I moj poziv je poziv iz Međugorja. Ne samo moj, usuđujem se kazati, većine nas mladih fratara u zadnje vrijeme. Kad Dylan Šembon je kazao: pola mojih svećenika je dobilo poziv u Međugorju. Sestra Brigita koja je otišla u Klarise kaže: u Međugorju za vrijeme festivala. Tko bi bio zatvoren do kraja života da nije ovdje poziv dobio? Kad se zadnji put u svijetu dogodila duboka ispovijed nego ovdje, u Međugorju? U Njemačkoj u ispredaonicama drže pribor za čišćenje. Tamo se ne ulazi. To je ostava. Španjolska isto. Oni su zaboravili što je ispovijed, kao i Švicarska, domaći njihovi ljudi. 10 godina se ne ispovijedaju i 20, ali se s vremena na vrijeme pričeste. Tko će natjerati ono mnoštvo kad je vruće i 40 ovdje da budu i slušaju misu i klanjanje? To ne može čovjek izmisliti. Ako je korona bila simbol zla, pandemija koja je zahvatila svijet, onda je Međugorje slika dobrog virusa.
Međugorje je antivirus i Međugorje je zahvatilo čitav svijet. Nema mjesta gdje se ne čuje glas Gospin koji dolazi iz ovoga mjesta. Bog je živ i bit ću iskren, kao što Ivan Pavao II nije mogao zamisliti život bez Marije, ne znam ni ja kakav bi bio moj život bez Međugorja i Gospe. Zapravo, nama svećenicima je ljubav Isus Krist, mi to znamo, ali divim se onim svećenicima koji mogu ostati svećenici bez Marije. Divim se onim brakovima koji mogu ostati zajedno i živjeti tolike godine, ali bez Marije. Doista, kako možete? Marija je ključ. To je teško danas čuti ljudima, pa stalno ponavljaju i svećenici, Isus je ključ. Je Isus ključ, ali po Mariji. Kažu, u Starom Zavjetu bilo je iz poniženja pozdraviti žensko, a Bog pozdravlja upravo Mariju, zdravo Marijo, milosti puna. Po Mariji Bog želi donijeti Krista iznova ovaj svijet. Zato, dragi mladi, posvetite se Gospi kao Ivan Pavao II. On je molio za mlade i volio ih je. I stalno im je govorio, posvetite se njezinu bezgrešnu srcu. Živite čistoću. Čistoća se može živjeti. To nije nikakva zabrana, nego to je ljubav i ljepota. S Marijom možeš sve živjeti. I poniznost, i čistoću, i ljubav, i služenje. I blago nama koji živimo ovdje blizu i vama koji godišnje dolazite u Međugorje. Naši su životi doista blagoslovljeni. Mi smo na vrelu. Mi se borimo nekada da dokažemo da ovdje Gospa nije. Mjesto da budemo počašćeni što je nas izabrala. Ako Isus rekao nije prorok bez časti doli u svom zavičaju, o Gospe draga, pa zar ćeš i ti biti bez časti u ovome zavičaju? Zar ćemo te istjerati samo što si naša? Ili mi ne možemo povjerovati da ona baš nas je izabrala? Ali ja mogu povjerovati. Svaki put povjerujem u to kad na podbrdu vidim baku koja moli krunicu, a došla je pješke iz Duvna u svojoj 80. godini da moli za svoju unuku. Mogu povjerovati kad vidim čovjeka koji se penje na brdo
bez jedne noge, sa štakama. Mogu povjerovati kad vidim bosog čovjeka koji nosi na ramenima svoje dijete. Mogu povjerovati kad vidim svećenika koji kleče i plače u blizini kipa. Jer to nigdje u svijetu nema. Nigdje to na svijetu nema. Nego ovdje. Zato, je li Gospa ovdje, ne trebaš gledati nebo da vidiš odgovor, nego ljude koji su potrebi. Ivan Pavao II. Rekao, čovjek je put crkve, vidi čovjeka pa ćeš vidjeti. Ili odgovor, ljudi kad imaju gripu, uzimaju paracetamol i pomogne. I sad ćemo mi govoriti da paracetamol ne volja. Kako možemo kazati da Međugorje nije dobro, a na milionima ljudi je pokazalo svoju ljepotu liječenja? To isto kada odeš u susjednu kuću i kažeš djetetu, tvoja mama nije dobra. Pa tome djetetu je dobra, to je njegova majka. Nemaš to pravo reći da tu nije majka. Pa na Kalvariji samo je bio Ivan i Marija Magdalena i Gospa. Troje. Ali ko je mogao prići Mariji i kazati joj, to nije Bog što visi na križu, to je obični čovjek. Premda je sama bila pod križem, ona je znala da je on Bogo čovjek. Tako da u Međugorju jedan čovjek je osjetio Marijinu blizinu, ona je tu. Zbog jednog čovjeka Gospa bi došla. Na kraju krajeva došla je zbog tebe. I kratak je ovaj život da bi to netko dokazivo ili nedokazivo. Kratak je život da bi se čovjek svađao i druge uvjeravao, već ti ljubi Gospu i ne daje iz svog srca. Ona je istina za tvoj život. Pa doće vrijeme kad će ti za Isusa kazati, pa to uopće nije Bog. I kad će tisuće ljudi otpadati iz crkve, ali ti nemoj. Što kaže Dostojevski, kad bi me uvjerili da postoji veća istina od Isusa, ja bi opet vjerovao samo Isusu. Tako i ja mogu slobodno kazati, i kad bi jednog dana rekli da se ovdje nikad ništa nije dogodilo, da se Gospa nikad nije ukazala, ja bi rekao jest za moje srce. Ja sam je osjetio bez obzira što vi rekli. Na kraju krajeva, to je moj život. To je moje uvjerenje. I kao što kaže Gamalilej, ako je od Boga, to se ne može zaustaviti.
ako nije, nestaće samo od sebe. I zato nije malo 40 godina. To je jedan ljudski život. Hvala ti, Gospe, za jednu tako dugu povijest s nama. 40 godina je Isus možda u ovom našem narodu još odbijan. 40 godina je narod lutao pustinjom. Kaže Padre Pio, kako to da su lutali 40 godina, a to je put koji se mogu proći za 6 tjedana. Zato neki kažu, kako to da se Gospa ukazuje 40 godina? Pa nije to zbog nje, nego zbog nas. Možda je bilo dovoljno jedno ukazanje da smo mi bili drugačiji. To nije njezin put, nego naš put. Ovo nije priča o Mariji, nego priča o nama. Međugorje je priča o nama, o našim lutanjima, o našim odbijanjima i u konačnici o našem obraćenju da se iznova vratimo na put. Fraslavko Barbarić. Jedno bi jutro išao na Podbrdo, a drugo na Križevac. A u Americi Fulton Sheen, koji je držao tako lijepe seminare na televiziji o Bogu, umire u kapelici. Nalaze ga u kapelici da je umro. Netko će reći, slučajno je u kapelici umro. Nije slučajno u kapelici umro. Taj Fulton Sheen je kao student se zavjetovao da će svaki dan imati sat klanjanja. I to je održavao cijeli život. Svaki dan imao jedan sat klanjanja pred presveti. I u 80. i nekoj godini života radi ono što radi svaki dan, umire pred presvetim sakramentom. Fraslav umire ondje gdje svaki dan. Ne bi rekao čak da je umro, nego nakon križnog puta je zaspao. Samo je legao na stijenu i nije se probudio. I završavam, tako je umro Ivan Pavao II. Mi smo palili svijeće i molili za njegovu smrt. 9:30. Slavili su misu, izmolili su večernju molitvu oko njega, otvorili su mu usta, kao što kaže njegov tajnik, dživiš, i kaplju Kristove krvi stavili na njegov jezik. I zadnje što je rekao je bilo, pustite me da odem. Kaže Isus, po plodovima ćete ih prepoznat. Kad Ivan Pavao II. Ušao u crkvu kao papa, bilo je 700 miliona rimokatolika. A kad je sklopio oči,
bilo je 1.200.000.000 katolika, rimokatolika. A iza Fraslavka su ostali duhovne vježbe za svećenike, gdje dođe preko 500. Majčino selo, Milosrdni otac, festival mladi, gdje su prošli festival mladi došli prvi ljudi Vatikana, gdje se na jednom mjestu okupi danas 40 do 50 tisuća mladi. Ostali su postovi, seminari posta i molitve. Ostali su studenti koji danas dobivaju nagrade, stipendije. Ostale su tolike knjige kojima tisućama pomažu da nađu put do Boga. Sve je tako očigledno. Samo treba gledati očima vjere. Blagoslovio vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Dragi slušatelji Radija Marije Bosne i Hercegovine, došli smo do kraja pete večeri duhovne obnove za mlade, koju vam je iz našeg međugorskog studija i večeras u vaše domove donio fra Goran Azinović. Pozivam vas da i sutra budete opet sa nama u isto vrijeme od 20 sati, kada će nam fra Goran govoriti o Bogu i obitelji. Ostanite i dalje uz valove Radija Marije Bosne i Hercegovine. Želimo vam ugodan i blagoslovljen ostatak večeri.